prošla je već godina. Čak 27 autora, a pristiglo je više od 200 fotografija. Turistička zajednica općine Ližnjan organizirala je prvi foto natječaj na temu Ližnjan kao inspiracija, i to sa sljedećim temama, dakle Ližnjan kroz povijest, od prapovijesti do novog doba, biljni i životinski svijet, godišnja doba u Ližnjanu, odmor u Ližnjanu, gastro doživljaj, Ližnjan kroz duhovnu inspiraciju, manifestaciju u Ližnjanu, apstraktni Ližnjan, ribarstvo i poljoprivreda i poznati u Ližnjanu. Dakle, širok dijapazon, kako bi rekli. Natječaj je bio otvoren do četvrtka 31. listopada
a cilj natječaja bio je potaknuti umjetničke duše s područja općine da svojim viđenjem će javnosti ljepote naše općine. Najbolje fotografije biti će objavljene na kalendaru za iduću godinu u izdanju općine Ližnjan. Što se tiče ocjenjivanja fotografija, bilo je sljedeće. Izvršio je naravno stručni žiri i to u sastavu Ana Lorencin Buljan, ona je profesionalna fotografkinja, zatim Gianni Celija, isto tako profesionalni fotograf, te Mauro Paolo Susnić iz tiskare MPS. Žiriju nije bilo dostupno vlasništvo fotografija, dakle oni nisu znali čije fotografije ocjenjuju, već su se iste ocjenjivale po rednom broju. Evo, prije uručenja nagrada ja pozivam načelnicu općine Ližnjan i predsjednicu turističke zajednice općine Ližnjan, Maju Cvek, dam se. Hvala. Dobro večer svima, drago mi je da ste se okupili u ovolikom broju. Izuzetna mi je čast da imamo toliko dobrih i kvalitetnih kreativaca na našem području i da stvaramo jedan opus fotografije i sadašnjosti, jer vjerujem da će ona itekako imati jednog dana vrijednost u budućnosti. Svi ćemo se sjećati našeg Ližnjana kakav je danas i jednog dana će naši mladi gledati kakav je on bio. I tome zahvaljujem svima vama i nadam se da ćete se pridružiti idućih godina u takvim natjecanjima, s time da molim naglasak da obilježavate sva godišnja doba. Imali smo problem, jer smo imali jako puno, naravno jeseni, a sve ostalo nam je malo prifalilo. Evo, zahvaljujem još jednom, zahvaljujem i prekrasnim pjesmama i našem zboru koji nas zaista svugdje ažurno prati i zahvaljujem brojnim sudionicima koji su pomogli u organizaciji ove cijele manifestacije Martinja. Gospođa Ankica Pikoli, moram reći da si je dala jako puno truda ove godine, gospođa Marija i gospođa Milojka. Evo pa zahvaljujem i vama na kolačima, na ukrasima i na svoj pomoći. Isto tako moram pohvaliti DVD, Dobrovoljno vatrogasno društvo. Dođite sutra i probajte kako će tamo se degustacije i delicije održavati za Martinju i vidjet ćete kako su i oni sami malo ukrasili, ne malo, dali su se jako puno truda, već 3 tjedna uređuju svoje prostore i povodom toga i za sebe. Evo, otvaram ovu izložbu i pozivam svi da se pridružite i danas i sutra na manifestaciji. Hvala. Dakle, došlo je i vrijeme da podijelimo nagrade. Dobitnici iz svih 3 mjesta, oni su obaviješteni. Ja se nadam da su se odazvali. Pobjednicu sam vidjela, a za 2. i 3. mjesto nisam vidjela. Nadam se da su ovdje. Dakle, 3. mjesto osvojila je Silvija Sandri s fotografijom na temu Ližnjan kroz povijest pod nazivom Povratak u prošlost. To je ova fotografija. Evo, ja pozivam gospođu Silviju Sandri da dođe da ju učimo. Vlada Nada fotografije, izvoli. I evo, poklonit ćemo jednu knjigu svakom našem pobjedniku od našeg mladog autora Antona Perkova. To je njegov prvijenac, jedna nova knjiga nastala jednako tako na ovom području, pa pozdravljamo i taj događaj. Evo. Hvala. Drugo mjesto osvojila je Teja Meštrović s fotografijom na temu Abstraktni Ližnjan pod nazivom Mol. Druga nagrada je objava fotografije u kalendaru za 2014. godinu i novčana nagrada u iznosu od 1000 kuna. Čestitam ti. Hvala. Na uspjehu i nadamo se da ćeš nastaviti tako iduće kalendare. Hvala. Evo, stigli smo do 1. mjesta. 1. mjesto osvojila je Sanja Bonaca s fotografijom na temu ribarstva pod nazivom Ulov. Navedena fotografija. Bravo. Čestitamo ti od srca na ovoj zasluženoj pobjedi. Moram priznati da mi nismo razumjeli žiri, jer mi nismo naravno fotografi, ali evo zaista oni su nama objasnili zašto je njena fotografija najvrijednija od svih fotografija, ali ja vam to objašnjavat neću, budući da ja nisam stručnjak, pa to će vam netko drugi, možda ćeš i ti znati zašto. Zato će imati neke svoje prošive, pa... Ne, fotografija je lijepa, sve su fotografije zaista lijepe, ne zaslužile su. Meni je drago da sam uspjela malo dotaknuti kroz tu fotografiju nekako biti Ližnjana, evo, to je neka moja poruka. Da, i to je bio i cilj među ostalom ovog takmičenja. I evo, pozivam vas, skupljajte fotografije tijekom godine. Hvala. Hvala.
nagrada je samostalna izložba fotografije u prostoru turističke zajednice općine Ližnjan za vrijeme glavne sezone, objava fotografije u kalendaru za 2014. godinu i novčana nagrada u iznosu od 1500 kuna. Evo još jednom čestitam pobjednicima, pozivam vas da pogledate fotografije, uživate u ljepoti koje prikazaju našu prekrasnu općinu i naravno da se zasladite sa tradicijskim kolačima koji su za vas spravljale Ankica, Marija i Milojka. Evo, zahvaljujemo i školarcima što su nam tu priložili ove prekrasne šalabahteriće da se malo podsjetite što zapravo znači Martinja i kako je nekada se ukrašavao taj tradicijski stol. Uživajte, Velanera za vas je pripremila prekrasne slastice. Što da kažem, neka sva čula uživaju i lijepo se provedite još protekla dva dana. Hvala što ste došli. To je nešto kao fritaj, ali nešto tamo da je jako, jel da? Ovo...